predsjedniče, završila izborna skupština nogometnog kluba Široki Brijeg, kako si u zaključci? Pa dobro, održana je redovita skupština nogometnog kluba Široki Brijeg, koja je možda trebalo malo i prije biti, ali održana je danas i mislim da smo na ovoj skupštini postavili neke stvari koje će od naš nogometni klub održati na jednoj razini koju on i zaslužuje svojom tradicijom, svojom reputacijom i svojim uspješima koje je dosta postigao. Nije to lako. To je, čini mi se, nekad da pojedinci oko toga dosta banaliziraju stvari i misle da je to moguće, ali danas smo mi i svima poručili, otvorili vrata što se tiče kluba, uprave kluba i mogućnosti da sudjeluju u izvršnom dijelu upravljanja kluba. I to je onaj danas možda važna stvar. Mi smo danas izabrali članove uprave koja je zadužena da u roku najkasnije za 90 dana provede proceduru izbora izvršnog dijela direktora, sportskog direktora i tajnika kluba. To su ljudi operativci koji će biti profesionalci i koji će praktično 24 sata biti na raspolaganju u klubu. A naš ovaj dio što se tiče nadzora i što mu sam naziv kaže da će pratiti rad tog izvršnog dijela. A tu smo dali naglasak i prednost ljudima, sponzorima. Tu su ljudi, većina imaju, eto, četvrtica ljudi su iz reda gospodarstvenika, sponzora, a trojica su nas iz javnih institucija i poduzeća, tako da smo i tu htjeli dati poruku da stvarno želimo omogućiti svima onima koji mogu poduprijeti na bilo i koji imaju interesa bilo kakvog ili da promiču svoje poduzeće ili nešto drugo, da uistinu imaju prednost. A mi institucija, to je naša zadaća, mi moramo biti sudjelovati u tom, podupirati rad kluba uvijek. Rek se da je izabrana uprava, ko čini upravu kluba? Sad, na pamet, uzmite imena ovamo sada, ja sad ovim mlađi su ljudi. Predsjednik skupštine je ostao Dario Krezović. Mislim da je to jednoglasno prihvaćeno. Dario se dokazao kao čovjek koji voli oko toga da dosta radi i dosta dobro radi. A ovaj ostali dio što tiče nadzora, kada to nije velika zadaća, ali mislim da je glavna zadaća nam bila da poručimo, evo, svoje javnosti od navijača do sponzora da se na jedan konstruktivan način uključe u potpori kluba. Ili to navijanje ili je sponzoriranje, bilo kako. A mislim da je poruka i nama i navijačima da treba klub podupirati sportski, a i sponzorima i našim gospodarstvenicima da trebaju podupirati taj naš nogometni klub i na sam nogometni klub u sportu uopće u Širokom Brijegu, jer se pokazalo da je to uistinu važan segment života u našem gradu. Kad ste spomenuli navijače, jeste li razmišljali da uključite i njih u vaš upravni odbor? Oni su uključeni po statutu sad u skupštinu. Bit će uključeni, sad smo tu izmijenili nešto u statutu i predstavnike ovih djece koja treniraju, roditelje i navijača smo uključili u rad skupštine. Okay. Koja je vaša pozicija sad trenutno? Pa ja sam jedan članova, mislim, ja ne mogu izbjeći. Ja sam pokušavao
nekako da se u stranu negdje maknemo, ali... Znači, niko vas ne želi zamijeniti? Pa zamijenit će ljudi ovi što se tiče sponzora, ja se nadam da će oni što se tiče tog rada, ja po funkciji sam kao gradonačelnik i ne mogu izbjeći to nikako. I danas sutra kogod bio, on će morati biti na neki način involviran u ove naše, rad naših klubova i nogometa i košarke pa i ostalih sportova, tako ne mogu ja izbjeći ni karate ni tako da to jednostavno je zadaća gradonačelnika.